Na zapadnom dijelu otoka Brača u Hrvatskoj smjestilo se malo mjesto Milna u dnu najveće bračke luke, koja se zaštitila od bure i oluje, a izložila suncu. Prije 100 godina u tom pitomom i malom mjestu, kada se još ni sanjalo nije o turizmu, rodila se Katica Mladinić, četvrto po redu dijete sretnih roditelja, oca Ante i majke Ivanke, rođena Lepurina. Svijetu je ovom darovana 18. prosinca 1914. godine. Sa nepune 2 godine umire joj majka u porodu sa 5. djetetom, tako da su brigu o preostali 4 djece, Mari, Mati, Mariji i Katici, preuzeli njihovi nono i nona Mladinić, koji su stanovali u istoj obiteljskoj kući. Nakon nekog vremena otac se ponovno oženio i sa svojom drugom ženom stekao još 6 djece. Život ih nimalo nije mazio, a ljudskoj volji za sretnim životom nikada kraja. Ali ne zaboravimo, kad Bog dariva život, onda ga i budnim okom čuva. Katica je svoje osnovno školovanje završila u Milni, a u svojoj 18. godini napušta rodno ognjište i odlazi u samostan časnih sestara Svetoga Josipa od Ukazanja na otoku Hvaru. Bila je to jedina kuća ovih francuskih redovnica u Hrvatskoj. Tu ostaje 6 mjeseci da bi 3-godišnji novicijat nastavila u Marselju u Francuskoj, te godine 1935. na dan utemeljiteljice svoga reda, Svete Emilije de Vialar, polaže svoje vječne zavjete 24. kolovoza 1935. godine. Imala je tada 21 godinu. Uzela si je redovničko ime Kanizija i od tada će je ovaj svijet prepoznavati po tom imenu. Godinu dana kasnije mlada redovnica odlukom svoje vrhovne poglavarice časne majke dolazi u Australiju. U prvom planu bila je određena da ide misionariti u Burmu, ali budući da je hrvatski govorila, više je bila potrebna u Spirwoodu, gdje je živjelo mnogo iseljenih Hrvata, pa je tako sestra Kanizija Božjom providnošću došla među njih. Stiže u luku Fremantle 17. studenog 1936. godine. Pridružila se je ostalim svojim sestrama u samostanu Svetoga Josipa u Fremantlu, te svakoga dana autobusom odlazi na svoj novi posao u osnovnoj školi Svetoga Jeronima u Spirwoodu. Bio je to njezin prvi susret sa australskom kulturom onoga vremena. Ni slutila nije da će upravo pod ovim južnim križem neumorno služiti Bogu i čovjeku. Početak je to dugoga životnog puta kojim je u Australiji krenula ova mlada redovnica, na kojem poput milosrdnog Samaritanca neće zaobilaziti čovjeka u potrebi. Radeći u školi 5 dana u tjednu, obnašala je i dužnost sakristana u crkvi Svetoga Patrika u Fremantlu, posjećivala zatvorenike, obilazila bolesnike po bolnicama i staračkim domovima i svima donosila riječ ohrabrenja i utjehe sa porukom: ne bojte se, Bog je s vama. Njezin boravak u samostanu Svetoga Josipa u Fremantlu trajao je sve do 1964. godine, kada je premještena u Albaniji u školu Svetoga Josipa, gdje je učila djecu u sljedećih 8 godina. Nošena iskustvom svoga rada u Fremantlu, nastavila je istim žarom pomagati svima u potrebi i truditi se doći do onih kojima je trebala riječ utjehe i stisak ruke. Nije zaboravila ni bolesnike po bolnicama i staračkim domovima, kao i zatvorenike u Albaniju, koje je redovito svakoga vikenda posjećivala.
1972. godine je odlukom svoje poglavarice ponovno premještena u školu Krista Kralja na Beaconsfieldu, gdje će nastaviti sa svojim radom u sljedećih 15 godina. Opet nova škola i novo iskustvo. Osim svojih redovnih obveza u školi, 1974. godine predaje vjeronauk subotom onoj djeci koja su pohađala državnu školu, a kada je 1981. godine službeno sa svojim radom započela hrvatska etnička škola u North Fremantlu i Gwellapu, sestra Kanizija je sa oduševljenjem nastavila predavati vjeronauk našoj hrvatskoj djeci. Na poziv hrvatskog svećenika velečasnog Nikole Čabraje rado se je pridružila ovoj dodatnoj dužnosti. Kada je početkom 90-ih velečasnom Nikoli Čabraji stigao pomoćnik, velečasni Domin Vladić, sestra Kanizija je nastavila i sa njim surađivati i učiti našu hrvatsku djecu ispravnoj mudrosti. S njom je bilo izuzetno lijepo raditi. Njezin blagi autoritet ostat će zapisan u memoriji tolikih generacija naše hrvatske djece, a i disciplina koju su sva djeca s poštovanjem znala prihvatiti. Godine čine svoje. Sestra Kanizija je najavila velečasnom Nikoli Čabraji da se povlači iz hrvatske škole jer da u zadnje vrijeme ne može dobro čuti. I nije lijepo da djeca mogu mene čuti, a da ja ne mogu njih, rekla je sestra Kanizija. Bilo joj je tada 90 godina, a sa svojim radom u hrvatskoj školi prestaje 2004. godine. Čestitajući Božić sestri Kaniziji te godine, velečasni Čabraja je napisao: U ime svih roditelja i njihove djece, hvala vam na žrtvi i ljubavi što ste im darivali sve ove godine rada u našoj hrvatskoj etničkoj školi. Želimo vam dobro zdravlje i dugi život, kako bi još mnogo godina zračili pravom vjerom i svjedočili nazočnost Božje ljubavi gdje god se kretali. Bog neka bude vaša nagrada, a Krist kojemu cijeli svoj život služite, neka vam bude zadnja destinacija vašega života. Međutim, tko će sestru Kaniziju zaustaviti na putu susretanja čovjeka? Ona sebi ne može dozvoliti sjediti u 4 zida. Nastavila je i dalje posjećivati bolesnike po bolnicama i nositi im svetu pričest. Svakoga utorka organizira susret sa starim i nemoćnim osobama u kući mira Vila Dalmacija, organizira sa svećenicima svetu misu za njih, moli s njima krunicu, pušta im svete pjesme na hrvatskom i talijanskom jeziku. Želi ih svojom ljubavlju taknuti i na takav način približiti Isusu Kristu, koji je nazočan upravo u njima koji pate, koji se osjećaju osamljeni i koji su žedni tople i iskrene riječi. Tko će sada nabrojiti sve te susrete sestre Kanizije sa onima koje je učila, posjećivala, tješila, davala savjete i zajedno s njima molila. Dugi je to misionarski put na kojem je sestra Kanizija u zajedništvu s Kristom tražila ljude u potrebi, služila im i uvijek za njih imala vremena. Bog je tu žrtvu i ljubav već nagradio 100-godišnjim životom, a kolika će tek nagrada biti za sve dobro učinjeno. Oko nije vidjelo, uho nije čulo, srce nije osjetilo što je Bog pripravio onima koji ga ljube. Zahvalni smo dobrome Bogu na daru života naše sestre Kanizije. Neka je obdari dobrim zdravljem, a kada dođe da se u ovom vremenu njezina životna svijeća ugasi, neka je uskrsli Krist ponovno pripali u svojoj vječnosti. Ljubim te, Bože, Bože moj, ti si sto
hvala dragomu Bogu što mi je dao 100 godina života. Ja sam jedina od moje dvije obitelji da sam stigla do ovih godina. Njemu neka bude hvala i slava uvijek. Amen. U te uzdam se, Bože moj, vjerujem i ljubim te, Bože, Bože moj, ljubim te, Bože, Bože moj, dođi mi u pomoć ti, ne kasni